Dobro jutro, drage moje trudnice. Danas vježbamo po meni dva najbitnija faktora u trudnoći. Trup i zdjelicu. Pravilna aktivacija trbušnih mišića omogućit će prevenciju dijastaze rektusa, a stabilna zdjelica da nemate nikakvih bolova u leđima. Vježbajte sa mnom. Sjednite na stolac ili veliku loptu. Ako izaberite veliku loptu, u nekom trenutku će vam to možda biti nestabilno, pa samo imajte to na umu. Sjednite na sjedne kvrge, a onda rebra poravnajte sa zdjelicom. Osjetite da vam je aktivan, čvrst i kompaktan vaš srednji dio tijela. Napravit ćete udisaj i na izdisaj lagano iz zdjelice zibnuti se prema naprijed. Ponovno udisaj i na izdisaj ćemo se zibnuti nazad. Znači sad nam je ideja i želja sa ovom vježbom da malo zagrijemo zdjelicu. Znači da malo mobiliziramo našu zdjelicu i vratimo se u početnu poziciju na sjedne kvrge. Znači sa sjednih kvrga idemo prema naprijed koliko možete. Ponovno udisaj i na izdisaj se vraćamo prema nazad. Sad ćemo ovdje zaustaviti se i napraviti jedan udisaj u srednji dio vaših leđa, znači u torakalni dio, nek se on širi i bočno i naprijed nazad i dijafragma se lagano spušta prema dolje. A onda na izdisaj zamislite tortu ispred sebe i svječice i gasite ih puhanjem tih svječica. Udisaj i izdisaj. Idemo još dva puta. Udisaj i izdisaj. Dahnite, proširite vaš torakalni dio kralježnice i na izdisaj podižite sav sadržaj iz dijelice i gasite svječice. I još jednom. I izdisaj. Bitno je da svaki put izdahnete do kraja. Sad ćemo napraviti ponovno udisaj i na izdisaj aktivirat ćete vaše mišiće trbuha tako da podižete jednu nogu prema gore. Ponovno udisaj i na izdisaj spustite nogu dolje. Idemo još, udisaj i na izdisaj opet gasimo svječice i podižemo nogu gore. Još udah. I na izdisaj. I zadnji put udisaj. Bez pomaka zdjelice. Udisaj. I izdisaj. Kontrolirano izdisajem do kraja. Spustite zdjelicu. Jednom nije dovoljno. Ponovite ove vježbe ili bilo koje druge iz našeg serijala DM Vježbaonica. Pripremite svoje tijelo za trudnoću i porod. Vidimo se sljedeći tjedan. Bok!